Dakle, ja mislim da se on mora produžiti još ove godine kako bi zapravo se odnosio na one sektore koji su dizali marže u inflaciji, time doprinijeli zapravo dizanju inflatornih stopa. Kada smo imali izvješće HNB-a ovdje u Saboru, jasno je bilo rečeno da je domaća inflacija, onaj dio domaće inflacije u najvećem dijelu, zapravo više od 60% upogonjen rastom marži. Mi smo tražili kao klub Možemo od HNB-a da nam dostavi podatke koji su to sektori doprinijeli najviše dizanju marži, a time i inflacije, i očekujemo da dobijemo taj odgovor u vrlo skorom roku, i smatramo da onda zakon o ekstra profitu treba usmjeriti na te sektore i ostavi ga iza 2023.